A kaj si tu dio? Članovi njihovih obitelji su protjerani, a povratak im je de facto desetljećima onemogućen. 100.000, pola milijuna Hrvata su četnici odjerali sa svojom obitelji. Ovi 150.000. Ustani bane, Hrvatska te zove, zove, ustani bane, Jelačiću. Dakle smo snimali. This is ambasada. Ovo bi biti u Draškoviću. Sorry. Upravlja jedna nacionalna manjina. Pet ljudi gdje danas, danas njihov vođa kupala. Nažalost, žrtve se događaju, pa Amerikanci svaki dan... Pa zato smo tu, nama je sam zrao. Onda odite, ne znam, odite u Washington prosvjedovat, odite prosvjedovat. Ako ćete pa me sponsorirati, ja ću išto. Ne, vas sponsorirati. Brzo ćemo mi promijeniti i Hrvatsku i HDZ, i to je napravljeno. Oni da sam samo na... A još na ljudi, još na ljudi. Pa na koji, pa na ovakav, da je neometano razli. Znači, mi smo, nama greška, i trebamo prozor i Plenka, uče njega slušiti. Ali njih koji jebe za poštenje. Al sada njega crna zemlja krije, krije. Ustani bane, Jelačiću, mađarske zastave i ga Orbani, s našim novcima u njegovim džepovima, hoće Hrvatsku da pomoći.